Sunčana Roksandić, profesorica na kaznenom pravu Pravnog fakulteta, gdje imamo i predmet bioetiku. Naime, za umjetnu inteligenciju trebamo znati da moramo biti svi jedinstveni u smislu regulacija na razini Europske unije. Ono što se malo možda zna kod nas, i zato je dobro da imamo ovaj okrugli stol, da su etičke smjernice na razini Europske unije prema kojim etičkim principima smijemo koristiti, proizvoditi i koristiti umjetnu inteligenciju na razini Europske unije već donesene. Između ostalog imamo 4 osnovna etička principa i na temelju toga, što ja mislim da je jedan jako dobar pristup koji razlikuje Europsku uniju i time i Hrvatsku od pristupa koje imaju druge države, Amerika i Kina primjerice. Nakon toga mi smo donijeli nacrt kojeg moramo jako dobro raspraviti unutar Hrvatske. Mislim da je dobro da mi budemo ti koji imamo mišljenje o nečemu, a da ne samo implementiramo direktive poslije i transponiramo odredbe, je Artificial Intelligence Act ili uredba o umjetnoj inteligenciji. I ne mislim da se moramo bojati sustava umjetne inteligencije, da pače, ali moramo znati koji su njezini rizici i kako te rizike minimalizirati. Europska unija je upravo donijela nacrt da mi umjetnu inteligenciju moramo regulirati tako da reguliramo prvenstveno ona područja koja su visoko rizična. I rekli smo koja područja ne bi uopće smjeli koristiti umjetnu inteligenciju, gdje nam mora biti jasno da razgovaramo s umjetnom inteligencijom i gdje dajemo određene zabrane proporcionalnosti i kasnije u konačnici sankcije koje moraju biti odvraćajuće za uporabu umjetne inteligencije. A ono što je posebno važno naglasiti, da bi mi trebali koristiti i proizvoditi umjetnu inteligenciju koja je u skladu sa europskim vrijednostima. A to je nešto što nas izdvaja od drugog pristupa. Znači, ako koristimo umjetnu inteligenciju koja je u skladu sa vrijednostima Europske unije, to znači da bi mi trebali koristiti takve sustave koji nisu diskriminatorni, koji definitivno poštuju autonomiju, ljudsko dostojanstvo, koji su u skladu s demokracijom i vladavinom prava. Ako je to, naravno, promiču jednakost. Prema tome, svaki sustav, pogotovo visoko rizične umjetne inteligencije, će se trebati registrirati u skladu s ovim načelima. I to zvuči jako dobro, samo to moramo onda uživotvoriti u praksi i vidjeti kako to postići. Koja su to područja u kojima se ne bi smjelo koristiti? Recimo, ne bi smjeli koristiti umjetnu inteligenciju nikako u područjima koje bi djelovali na promjenu naše svijesti, to je prvo. Drugo, što se tiče kaznenog prava, to moram naglasiti, samo iznimno je možemo koristiti za biometrijsku identifikaciju u stvarnom vremenu. Što znači da se recimo tu događa sad kazneno djelo, pogotovo jedno terorističko, mi bi mogli biti svi direktno nadgledani, naši podaci uspoređivani, da se vidi tko je to počinio. Ali to mora biti sasvim iznimno napravljeno, jer umjetna inteligencija može stvarati načine, recimo, može nam sada mjeriti kako se osjećamo. I na temelju toga kako se osjećamo, donijeti predikciju o tome ko je od nas sposoban počiniti trenutno neko kazneno djelo. Ja moram naglasiti da je tu, gledam, dosta s aspekta kaznenog prava. Prema tome, može biti iznimno opasno, može biti jako dobro i ne smijemo od toga bježati, jer kao i Google Translate, danas ga svi koristimo sa novim podacima. Prema tome, mislim da moramo o svim ovim bojaznima kojih imamo jako dobro diskutirati sa stručnog aspekta, interdisciplinarno, i na temelju toga mi imati svoj stav, da mi doprinesemo da taj akt uredba o umjetnoj inteligenciji bude onako najbolja kako želimo imati.